Od granata ispaljene sa položaja Hrvatskog vijeća odbrane na početku ulice Mladena Balorde na Carini poginuli su Mirsad Mufti Cipa, Adis Šator Ćuta, Hasan Toporan, Goran Laketa, Imad Kapetanović i Denis Krpo. Cvijeće na mjestu pogibije šestorice pripadnika Armije Republike BiH položili su prijatelji, rodbina i preživjeli saborci. Jedan od njih je i Igor Salko, koji je bio prisutan tokovnog augustovskog dana. Iako teško ranjen, preživio je i danas emotivno doživljava svako prisjećanje na dan kada je ostao bez prijatelja i saboraca. Ali će se prisjetiti i treba da se prisjećamo i da ne dozvolimo da padne u zaborav ovo sjećanje i sve. Trebamo se prisjećati svakog borca, svakog šehida, svakog skupa. Trebamo što više ići. Da ne dozvolimo da nam istorija pada u zaborav, kao što je rekao Nermin Čuro, da nam kroji neko drugi istoriju. Trebamo mi da obilježamo isto onako kakva jest. Uz podsjećanje na tužni događaj, čije rane, kako kažu, nikad neće zacijeliti, glavna poruka sa mjesta okupljanja bila je da ne zaboravimo ljude koji su dali svoje živote za slobodu Mostara i države. Ova poruka je jednostavno da se ne zaboravlja, da se nastavi ta borba i da se ne dozvoli da negativci, ti pojedinci, pišu istoriju kako njima odgovara. Jer onda bi bilo uzalud i sve, znači, i pogibio i ovih 5. i 10. Godišnjica pogibije obilježena na neprigodan način, polaganjem cvijeća te učenjem Fatihe i Dove. Sa ovakvih mjesta treba pričati generacijama koje dolaze, te se žrtve za Bosnu i Hercegovinu ne mogu i ne smiju zaboraviti. Za kraj su poručili saborci, rodbina i prijatelji poginulih.